Moj jezik, moj identitet. Moj se jezik rukom slavi. Znakovnim su ga nazvali. Ima i on dobru formu, ali mu ne daju normu. Neki ga priznaju juče i neka se muče. Nikoga ne uči u školi, jednostavno tako se rodi. Imam pravo na svoj jezik, imam pravo na znakove. I ruke su lijepe moje, govore i ne mole. One traže, one mogu uraditi sve što hoću. Ne stide se pokreta i zločastih podsmijeha. Rugaju se oni što su slabi, ali ne smetaju mojoj sreći. Imam pravo ja na gestu, imam pravo ja na pjesmu. Ruke su jake, a glas slab. Poruka jasna je za kraj. I gluhi imaju pravo na jezik, bez riječi sa puno ručnih gesti. Učenici naše škole su u aprilu 2014. godine upoznali svoje vršnjake koji imaju oštećen sluh i govor. Tog trenutka odlučili su uzeti stvar u svoje ruke. To je zaista bila posebna posjeta i moram priznati da sam se posebno i osjećala. Upoznala sam nove ljude, svoje vršnjake, što često i čini. Ali ovoga puta je bilo nekako posebno, drugačije. Nikada ranije nisam upoznala nekoga sa oštećenim sluhom i govorom. I tog dana sam zaista bila sretna. Kada smo došli u Centar za slušnu govornu rehabilitaciju Sarajevo, dočekani smo sa osmijehom i nama je naravno izmamljen osmijeh na lica. Upoznat svoje vršnjake uvijek je posebno, a ovo je bilo posebno iz nekoliko razloga. Odmah sam shvatila koliko sam bila slijepa za ljude sa oštećenim sluhom i govorom. I nekako, pored sreće, osjećala sam tugu zbog svog neznanja. Učenici 10. osnovne škole shvatili su koliki problem imaju njihovi vršnjaci sa oštećenim sluhom i govorom. Te su odlučili realizovati projekat Upoznaj me kroz moj jezik, kroz koji su učili znakovni jezik. Nije bilo lako, teško je sinhronizovati misli i pokrete. Moram priznati da sam u početku mislila da je jednostavno. Uzela sam znakovnu abecedu i bez velikih problema rukama formirala slova. Ali kada je došao red na slaganje rečencije, to je bio problem. Nije nam bilo lako, ali želja u nama bila je tolika da smo bili uvjereni da ćemo naučiti osnove znakovnog jezika do sljedećeg susreta sa našim novim prijateljima iz centra. A novi susret je bio zakazan za juni 2014. kada je planirana posjeta učenika centra 10. osnovnoj školi. I to na dan kada učenici 10. osnovne škole obilježavaju dan škole. Brzo je prošlo tih mjesec i pol. Učenici su vrijedno radili i spremali iznenađenje za svoje vršnjake koji nisu mogli ni slutiti da će na svom jeziku komunicirati sa drugovima koje su upoznali prije mjesec i pol. Došao je i taj dan. Moram priznati da sam bila uzbuđena. Pripremili smo posebnu tačku za njih. Pjesma koju smo preveli na znakovni jezik opisivala je sve nas pomalo, ali naše prijatelje centra ponajviše. Imala sam tremu, nisam znala kako će se publici svidjeti naš performans, ali nadala sam se najbolje. I dobili su najbolje, veliki aplauz i suze u očima. A zar može bolje? Ja sam dječko iza svita, ove svore zovu svi. Ona mala sa protezom, što se ne sme smijeti. Ja idem svaki dan, sa suzama u sam. Ja sam fina svog u igri, neko za nje diraju. Majka s nepunih 17, koju kući skrivaju. Znam da ne znamo se.
energiju.